mjesto. Mi obično molimo u crkvi, kapelici ili nekom prostoru koji smo uredili za molitvu. Osjećamo kako se tu možemo bolje sabrati, snažnije doživjeti Božju prisutnost. Povlačimo se na samotno mjesto, daleko od buke i pogleda drugih. Želimo biti oči u oči s Gospodinom i govoriti mu od srca k srcu. To je potrebno i dobro je ako to činimo. No, lako za svećenike i časne sestre, no ne možemo uvijek doći do crkve. Kapelice nam nisu blizu i nemamo lako pristupa možda do zajedničkih molitvenih prostora. Potrebno je stoga u svojoj kući, u svom stanu, u svojoj sobi napraviti prostor, naći kut koji ću doživljavati kao sveto tlo pred kojim izuvam svoju obuću kako Bog od gorućeg grma govori Mojsiju, kad želim na to tlo stupiti. I može tu biti kakav obični prostirač, mali sak, prostirka, klupice ili klecalo, raspelo ili kakva druga slika ili znak koji će me na to podsjećati. U knjižici Duhovne vježbe sveti Ignacije upozorava onoga koji te duhovne vježbe obavlja da prije svake molitve i meditacije ovako postupi. Jedan ili dva koraka od mjesta gdje ću promatrati i razmišljati zastaću toliko koliko bih izmolio jedan očenaš, upraviti duh prema gore i zabavljen mišlju kako me Bog i naš Gospodin motri, morat ću izvršiti čin poštovanja i poniznosti. Tako se pristupa molitvi. Trebam posvijestiti da sam u Božjoj prisutnosti i da me Bog promatra i da je mjesto na kojem se molim u tom trenutku povlašteni prostor za susret s Bogom. Mi možemo svuda moliti, ali ne idemo svagdje moliti. Može to biti i na tržnici, u tramvaju, u autobusu, u gradskoj gužvi, u šetnji, ali ćemo ipak priznati da to nisu mjesta na koja idemo redovito moliti. Valja pronaći svoje sveto tlo pred kojim ću izuti ne samo obuću sa svojih nogu, nego skinuti masku privida oholosti i iskoračiti iz svega onog što me okružuje da bih mogao iz jedne druge perspektive gledati svoj život, svijet oko sebe i moliti. I sam Isus kaže, ti naprotiv kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom ocu koji je u skrovitosti i otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Drugo je još problematičnije. Vrijeme. Nemam vremena. Prezauzet sam. To su refreni koji ne prestaju silaziti s čovjekovih usana. Tko ima vremena, neka digne ruku. U trajnoj smo hitnji. Uvijek se žurimo. A opet tako često kasnimo. I ritam se pojačava. Kao da smo u nekom nemilosrdnom žrvnju koji nas vrti i melje i osjećamo se nemoćnim da iz njega izađemo. Rokovnici našeg života su prepuni ugovorenih susreta, dani preopterećeni preuzetim obvezama, trčimo od jednog kraja do drugog, a pri kraju jedne obaveze ili posla već mislimo na drugi. Događaji nas guraju, potrebe se umnažaju i tako postajemo robovi jurnjave, nervozni i nesposobni da se smirimo i da molimo. Nervoza, živčana napetost i nestrpljivost su najveći protivnici molitve. Utrka s vremenom, žurba i brzina postale su norme našeg života. Vrijeme se vrednuje poput novca. Nešto što se gubi ili dobiva. Propovjednik mirno i mudro veli sve ima svoje doba i svaki posao pod nebom svoje vrijeme. Vrijeme rađanja i vrijeme umiranja, vrijeme šutnje i vrijeme govorenja. U istom duhu možemo dodati vrijeme rada i vrijeme molitve. Vrijeme akcije i vrijeme kontemplacije. Sveti Franjo Saleški upozorava nas da je žurba i naglost majka svih poroka, jer ona poput Kronosa guta svoju djecu. Kao što se bojimo mira i tišine,
znati stati, zaustaviti se i slušati svoju nutrinu, značajka je mudrih ljudi. Trebamo uočiti svoj ritam života i u njemu pronaći kvalitetno vrijeme u kojem ćemo moći moliti. Da li će to biti ujutro ili navečer, po danu ili u noći, svejedno je. Važno je da je to vrijeme koje meni najviše odgovara za molitvu. Ne bismo smjeli Gospodinu ostaviti ostataka svoga vremena, nekakav vremenski škart. Vrijeme koje nitko nije htio. Kad smo možda već umorni, pospani i onda želimo nešto na brzinu izmoliti i tako obaviti neku dužnost, umiriti savjest, staviti kvačicu kraj molitve. Riješeno. Bogu trebamo dati prvine svoga vremena, najkvalitetniji dio svoga vremena u danu, a ne tek ono što nam ostane. Dati svoje vrijeme Bogu znači prepustiti mu dio svoga bića, samog sebe. To znači pustiti Bogu da u nama učini ono što nikad, nikakvo vrijeme ne bi moglo učiniti. Neće uvijek u mogućnosti biti odrediti unaprijed vrijeme koliko ćemo moliti, ali bilo bi dobro. I ako se želimo disciplinirati u svojoj molitvi, to je neophodno potrebno učiniti i držati se toga. No, koliko bi, vraćamo se na pitanje s početka našeg razmišljanja, vremenski trebala trajati molitva, to je ono što nas zanima. Taj se problem pojavio i u vrijeme svetog Ignacija Lojolskog. Dvojica su Isusovaca inzistirali da dobiju dozvolu od svog poglavara da odu u pustinju gdje bi se kroz 7 godina potpuno posvetili molitvi jer su smatrali da se ne mole dovoljno. Sveti Ignacij odgovorio na zahtjev te dvojice Isusovaca koji su još k tome govorili da molitva koja ne bi trajala duže od 1 ili 2 sata nije prava molitva. Radi se o poznatoj instrukciji u kojoj Sveti Ignacij odgovara sa 7 argumenata, a u 5. kaže ovo. Ako je molitva molba Bogu za ono što priliči, i ako je još općenitije rekavši pobožan i ponizan pokret koji uzdiže k Bogu, što se može učiniti za manje od 2 sata, pa će za manje od pola sata, kako se može zanijekati ime prave molitve onim molitvama koje ne prelaze sat ili 2? Složiti sa svetim Ignacijem i cijelom crkvenom tradicijom koja kaže da je za molitvu bitan unutarnji stav osobe koja moli, a ne vrijeme trajanja. Koja će to biti metoda, koliko će to trajati, potpuno je nevažno. Osoba koja je razborita i poučljiva Božjem duhu znaće odabrati i odrediti i jedno i drugo. Vrlo kratko o našem tijelu. Kakve veze ima tijelo s molitvom? Nije li molitva stvar našeg duha, srca, uma, volje, sve samih duhovnih dimenzija naše osobnosti? Čemu sad tu još i tijelo upetljavati? Tu i počinje naš problem. Zanemarili smo svoje tijelo u molitvi, zapostavili ga i zato imamo toliko problema s molitvom. Mi nismo duša plus tijelo, ili samo duša, ili samo tijelo, nego smo jedinstvena osoba čije se 2 dimenzije, duhovna i tjelesna, međusobno prožimaju. Duhovno se tako saberemo za vrijeme molitve, a tijelo nam onda počne stvarati problema. Dolazimo Bogu u molitvi sa svim onim što jesmo i što imamo. Ne možemo i ne smijemo zanemariti svoje tijelo. Ostaviti ga negdje poput ogrtača na vješalici, u predsoblju prostorije u koju idemo moliti. Jer i ne znamo kako tijelo uključiti u molitvu. Ono što nam često puta predstavlja smetnju u molitvi. Uz malo truda može nam biti velika pomoć naše tijelo u molitvi. Shvatit ćemo kako i svojim tijelom možemo itekako moliti. Kad molimo kao zajednica, naši su se stavovi, naši položaj tijela standardizirali i sveli uglavnom na 3 stava. Sjedeći, stojeći i klečeći. Koji put pojedini se usude raširiti ruke kad mole Oče naši, to je to.
Međutim, kad smo sami, mogli bismo i trebali bismo više uključiti svoje tijelo u molitvu i svojim tijelom moliti. Od njega možemo napraviti riječ koju nije potrebno izgovarati, jer dovoljno jasno govori svojim izražajem. Koliko se samo gesta služimo u običnom govoru, skoro da jedni druge po nosu ne udaramo, koliko se koristimo svojim rukama, svojim tijelom. Kojim sve pokretima pratimo izgovorenu riječ, ili je ne trebamo ni izreći, jer naša gesta dovoljno riječi to govori. Zašto tako u molitvi ne činimo? Tijelo izražava ono što osjećamo i nosimo u svojoj nutrini. Drukčiji smo kad se veselimo, a drukčiji smo kad smo tužni. Kad idemo nešto moliti, nećemo se ponašati kao kad idemo nekome zahvaliti. Kad pristupamo molitvi, onda to činimo iz one situacije u kojoj se nalazimo, iz onog trenutka što u sebi proživljavamo, i to ne smijemo zanemariti. Inače ćemo postati nestvarni i umjetni. Zato tijelo ne smije biti zapreka, nego pomoć u molitvi. Valja tijelo opustiti, valja ga smiriti i iskoristiti u molitvi. Ali sve to ima drugi cilj. Mi, ponavljam, ne želimo postići nirvanu, izgubiti se u nekom miru i ništavilu gdje se ništa ne događa, nego želimo ući u odnos i susret s Bogom. Dovoljno je koji trenutak zastati, smiriti se, osjetiti svoju nutrinu, pa da shvatimo koji ćemo položaj tijela u svojoj molitvi zauzeti. U dodacima svoje knjižice Duhovne vježbe sveti Ignacij upozorava onoga koji ih obavlja kako će pristupiti da dobro obavi molitvu i tako lakše nađe ono što želi. Moramo započeti svoje promatranje sad klečeći na koljenima, sad ležeći prostor, sad na uznak, sad sjedećke, sad stoječke, idući uvijek zatim da nađem što želim. Ali pazimo na dvoje. Prvo, nađem li ono što tražim klečeći, neću zauzimati drugi položaj da bih to ispitao. Nađem li ležeći, isto tako i tako dalje. Drugo, nađem li u jednoj točki ono što želim, mirno ću se tu zaustaviti, ne hiteći tjeskobno dalje, sve dok ne udovoljim srcu, piše sveti Ignacije. Svejedno je dakle koji će biti položaj mog tijela, ali je jako važno da taj položaj bude odraz mog duhovnog raspoloženja. Molitva u samoći daje nam priliku i dopušta da kroz taj tjelesni izražaj iznesemo ono što nosimo u srcu, molbu, prikazanje, zahvalnost, tjeskobu, radost i tako dalje. Psalmi obiluju takvim prizorima kad govore o uzdignutim rukama u večernjem prinosu, o prostrtosti u klanjanju ili kajanju, o licima koja su zaplakana ili radosna pred Gospodinu, o klicanju, plesu. Ako pokušamo to ostvariti u tišini i samoći svog molitvenog prostora, bit ćemo iznenađeni kako nam te geste ukazuju na nesvjesne zapreke i skrivene paralize koje u sebi nosimo. Ali isto tako, koliko nam pomaže da pronađemo osobni put u molitvi koja nas u tišini povezuje s Bogom. Šutnja je sljedeća točka. Šutnja ne znači samo odsutnost govora. Možemo šutjeti, a da nam u nutrini duha bude kao na tržnici. Isto tako možemo biti na tržnici, a da u nutrini ostvarimo tišinu i šutnju duha. Boga susrećemo u tišini. U šutnji koja još više pojačava našu samoću i čini nas sposobnijima za susret s Bogom. Oci iz pustinje imaju izvanredno iskustvo šutnje i tišine. Malo toga danas u svijetu potiče na šutnju i tišinu. Sve je usmjereno na to da nam privuče pažnju i da zaplijeni našu pozornost. Preplavljeni smo bujicom riječi. Nalazimo ih svugdje oko sebe, na panoima, reklamnim pločama, ekranima, vrpcama, svuda oko nas vrve, na televizijskim i radioaparatima, hodamo sa slušalicama na ušima, svuda pljušte riječi. I nije čudo da im više ne vjerujemo i da lako gazimo zadane riječi. Naše je vrijeme
inflacije riječi. Nije čudo da nam riječi često puta bivaju mjed što ječi ili cimbal što zveči. Moramo se znati zaustaviti i dati prostor Bogu i miru. Biti jedno s njim i u miru možemo tada popraviti tkivo svoje duše. Zato je potrebno zašutjeti, stvoriti unutrini ozračje u kojem se može roditi prava riječ. Sva su se velika djela rodila u šutnji i u tišini. Tako će nas šutnja naučiti i govoriti i moliti. I na kraju, još jedno važno, srce. Često puta čujemo da je srce pravo mjesto za molitvu i da molitva treba sići iz glave u naše srce. Iz srca treba izlaziti molitva. Kad kažemo srce, onda time želimo reći cijeli čovjek ili srce u biblijskom smislu. Molitva tako zahvaća cijelog čovjeka i cijeli čovjek moli kad je u molitvi. Srce je simbol najljepšeg i najdragocijenijeg što čovjek ima u sebi. Stoga i u običnom govoru znamo reći da nas je nešto uhvatilo za srce. A to znači da nas se dojmilo u našem dubokom središtu. Srce je simbol života, ljubavi, svega plemenitog i lijepog što posjedujemo. Simbol je i Božje ljubavi prema svijetu i čovjeku. Izabrani Božji narod je u tijeku svoje povijesti kroz nevjernost i odanost Bogu spoznavao da Bog ima osjetljivo srce prema njemu. Srce koje je ranjivo na odbijanje i prezir. Srce koje je milosrdno i vjerno unatoč nevjernosti naroda. Unatoč svemu, Božje srce ostaje vjerno jer ne može sebe zanijekati. Konačno, Božja ljubav se u potpunosti očitovala na križu u Isusovom probodenom srcu iz kojeg su potekle zadnje kapi krvi i vode. Tu se do kraja pokazao i razotkrio ritam Božjeg srca, ritam bezmjerne ljubavi. Stoga ne čudi da pobožno srcu Isusovu želi istaknuti tu ljubav koja se trajno nudi i dariva. I čovjek ima srce. Slika je Božja. Može ljubiti i voljeti, osjećati i trpjeti, imati sućuti i milosrđa. U svojoj najvećoj zapovjedi Bog traži od čovjeka da ga ljubi svim srcem svojim. Bog jedino gleda što se događa u čovjekovoj nutrini koju simbolizira to srce. Tako i poučava proroka Samuela prilikom Davidova izbora i pomazanja. Ne gledaj na njegovu vanjštinu ni na njegov visok stas. Bog ne gleda kao što gleda čovjek. Čovjek gleda na oči, a Jahve gleda što je u srcu. Mi molimo čitavim bićem, ne samo pameću, ne samo razumom, ne samo osjećajima, ne samo voljom. Sve je uključeno. Sve to spada u čovjekovu intimnost, u prostor srca. Sve to sačinjava čovjeka, unutarnjeg čovjeka o kojem Sveti Pavao piše Efežanima. U nutrini se ostvaruje susret između Boga i čovjeka. S pravom stoga kažemo da se srce moli, a mi uglavnom živimo na površini, na rubu svog bića. Zato nam srce ostaje skriveno, zaspalo i ne znamo kako bismo sišli u te dubine i pokrenuli to bogatstvo koje je u dubinama. Jer nas više zanima ono što možemo vidjeti, čuti, dodirnuti ili površinski doživjeti. Zanemarili smo tu unutarnju dimenziju života. Isus često upozorava svoje slušače da im je srce zatvoreno, tvrdo, sklerotično. Ritam takvog srca je ritam svijeta, ritam izokrenute ljestvice kratkotrajnih vrijednosti koje zatrpavaju srce i prekrivaju mu obzore pravih vrijednosti. Moliti srcem znači pronaći njegov put, put srca. A to znači uspostaviti kontakt s Božjim srcem, kako bi i naše srce zakucalo u ritmu Božjeg srca i Božje ljubavi. Kad ta dva srca, Božje srce i moje, kucaju u istom ritmu, to je prava molitva.
tada su nepotrebne sve riječi. To znači isto tako usvajati iskustvo Svete Terezije Aveljske koja je rekla: nije važnost u tome da puno mislimo, nego da puno ljubimo. Tako nam molitva i vrijeme koje joj dajemo postaju ljubav. Moliti srcem znači stati na sveto tlo, ostvariti unutarnju šutnju, povući se iz vanjske buke, sagnuti glavu i usmjeriti je prema srcu, daljiti se od misli što nas uznemiruju i odvlači od susreta s Bogom. To znači usmjeriti svoj unutarnji pogled prema središtu, prema srcu i osluškivati njegov ritam s kojim se onda molitva usklađuje. Tu nas i Bog čeka u tajnosti, u tišini, iznad svih naših umovanja, nemira i zabrinutosti. Kad se možemo ponašati tako da smo ljuti i htjeli bismo nasilno ući, provaliti kroz ta vrata, jer naslućujemo da bi se iza njih mogao dogoditi susret između nas i Boga. I to je uzrok našeg neuspjeha, jer zaboravljamo da to nije u našoj vlasti, da je to dar koji treba prihvatiti. Duh je unutra, a riječ dolazi izvana. Ne zaboravimo da još netko strpljivo stoji pred vratima našeg srca i kuca. Kaže u knjizi Otkrivenja: evo stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori mi, ući ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. I zaključit ćemo ovo naše razmišljanje razmišljanjem jednog monaha s istoka koji je potaknut ovom rečenicom savršeno opisao stanje zatvorenog, ledenog i sklerotičnog srca na čija vrata kuca Gospodin. Ove riječi ne pripadaju tekstu nekom od naših četiriju evanđelja, nego su iz knjige Otkrivenja. One pripadaju vječnom evanđelju koje ujedinjuje sve poruke što ih Bog upućuje ljudima. One se ne tiču samo neke povijesno određene epizode, one opisuju opću situaciju koja je smještena izvan prostora i vremena. Te riječi izražavaju iskustvo koje može biti jučerašnje, današnje ili sutrašnje. One su poziv koje trajno odzvanja u mom srcu kao i u mome uhu i potresaju me. Evo stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori mi, ući ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Vidio sam ga kako dolazi, žurno je hodao. Znao sam, ili još bolje osjećao sam, da je dolazio prema mojoj kući i hitro sam se povukao s prozora da me ne bi vidio. Nisam bio siguran da ću mu otvoriti. Njegovi posjeti stvarali su u meni dvostruki suprotan utisak. Poznajemo se već dugo vremena. Kroz neko vrijeme bili smo vrlo intimni. Zatim su se naši odnosi prorijedili. S jedne strane, često sam se osjećao uznemirenim. Postavljao mi je osobna, oštra i opora pitanja koja su u meni djelovala poput paljevine. Trudio sam se da skrenem razgovor na područje ideja i doktrina, ali on se uvijek vraćao na intimne stvari o kojima sam se bojao govoriti. Više puta je došao i umjesto da mu otvorim, ja sam se sakrio, ali ne bez stida i grižnje savjesti. Evo ga i sada je došao pred moja vrata. Ne pred glavna vrata moje kuće. U ovom trenutku stoji pred manjim stražnjim vratima. U početku našeg prijateljstva i povjerljivosti, kad nisam nikakvu tajnu skrivao pred njim, molio sam ga da uvijek ulazi na ta stražnja vrata, puštajući na velika vrata strane goste, ostavljajući ih za ceremonijalne posjete. Zatim sam počeo osjećati nelagodu pred tim običajem da sam ga puštao ulaziti na ta rezervirana vrata. Ulazeći straga, mogao je čak i vidjeti ili proći kroz obiteljske prostorije koje su bile u neredu.
Činilo mi se da sam se počeo interesirati Činilo mi se da se počeo interesirati za prostoriju u koju sam jeo, za moju kuhinju, za moju spavaću sobu. Nered i prašina nisu mu izmicali. Čak je davao primjedbe, u isto vrijeme diskretne, nenametljive i izravne. Odgovarao sam uvijeno, oh, znate, to je teško, ne stižem. On mi odgovarao, a ako pokušamo zajedno, obojica, ali ja sam se bojao. Bojao sam se da će otkriti do koje su mjere određene stvari bile onakve kakve nisu smjele biti. Odgađao sam pod izgovorom da sam jako zauzet, da imam hitnih obaveza, da bih jednostavno sve prekinuo, osudio sam ta stražnja vrata. Od tada sam ga puštao da ulazi na glavni ulaz. Primao sam ga u salon. Posjeti su postojali mojim postupkom sve hladniji i formalniji, sve rjeđi i rjeđi. Stigao je dakle pred sporedna stražnja vrata. Ona su zatvorena. Otkad su ta njegova vrata bila osuđena, divlja vegetacija je počela nesmetano rasti i prekrivati ih. Bršljan je slobodno rastao. U njihovu podnožju rasle su stabljike gorskog velebilja i drača. Brava je zahrđala. Zaustavio se pred tim svojim vratima i gledao ih je. Da li će pokucati? Hoće li dakle unići na ta vrata i tako pokazati da želi obnoviti našu bivšu intimnu povezanost? Ali evo ga kako kuca. Da li ću mu otvoriti? Ništa nije spremno da ga primim. Jedan nevjerojatni nered posvuda se prostirao. Gdje je ključ od tih vrata? Još uvijek kuca. Promatram ga iz daljega. Blago kuca. Nije lupao šakom. Gotovo nježno je dodirivao vrata kucajući jednim prstom. Zamijetio sam da mu pogled nije usmjeren izravno na vrata. Kucajući gledao je pokraj i gore prema nebu. Izražaj mu je bio ozbiljan, pažljiv, ali ne i nestrpljiv. Izgledao je da se koncentrira ne na vrata ili na odgovor koji ću mu dati, nego na milost koju otac može nadahnuti. Još uvijek kuca. Evo stojim na vratima i kucam. Glagol je u prezentu i radi se o radnji koja se ponavlja i traje. Ne mogu više živjeti bez njegove prisutnosti. Što ću učiniti? Ne mogu ni podnositi njegovu prisutnost. Ako otvorim, da li će mi uputiti prigovor? Da li bih se trebao ispričati? Ne mogu otvoriti, a da mu se bezuvjetno ne predam. Tako dakle, neće biti problema. Pošao sam k vratima. Otvaram ih uz škripanje i zadržavanje parazitskih biljaka. Povukao sam se. Uđi, gospodine. Gospodine, ti znaš, htio sam reći, ti znaš da te usprko svega volim, ali nisam se usudio nastaviti rečenicu i jeca je zagušio moj glas. On me gleda s blagim osmijehom. Kaže mi, znam. Želim s tobom večerati. Ja sam kriknuo, gospodine, ja nemam ništa što bi trebalo. Odgovara mi, ja tebe zovem večerati. Ja hoću kod tebe slaviti svoju večeru. I neka ovaj trenutak tišine u ovoj predivnoj večeri po vjetarcu, tišini ovog samostanskog vrta
upravo takav razgovor u našem srcu, u dubini srca, u dubini bića, u duhu svega onog što smo večeras razmišljali. Otvorimo svoje srce i dopustimo Gospodinu da uđe u njega. To je molitva. Bez ikakvih riječi. Moje otvoreno srce koje sluša ritam njegovog srca i postaje jedno s njim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.